Pozdrav, moje ime je Porta i nalazimo se na uh, stranici Soft Givinga na koju ćete doći kada kliknete uh, Doniraj za Klajčevu bolnicu. Naravno sve na engleskom ili Soft Giving sam po sebi je strana firma i koja jednostavno ima sve na engleskom i ovdje možete vidjeti uh, da se radi o Children's Hospital Zagreb što bi prevedo značilo Dječja bolnica Zagreb. Znači to je praktički jedina hrvatska institucija koja je izlistana na, na soft gamingu koji radi sa stotinama tisuća uh, humanitarnih organizacija. Ok, uh, na prvi korak je taj da vi odredite koliko želite donirati. Znači možete donirati 10 dolara, možete 25, 100, 50, uh, 500 itd. Minimum je 5 dolara što ispada nekakvih 30 kuna što praktički su ajmo reći dvije kave u kafiću. Ok, ako želite donirati nekakav iznos koji je ovdje naveden, možete samo kliknuti na te iznose ili možete ovdje upisati, ne znam, ako želite donirati 1000 dolara, recimo, na primjer što bi bilo nekakvih 6000 kuna. Ok, ovdje na, na desnoj strani možete vidjeti da Sot Giving. Uh, ne uzima zapravo nikakav novac za svoj servis. Oni isto tako žive od donacija. I na vama je da odlučite želite li uh, da oni dobe neki dio kako bi se reklo, vaše donacije. Znači, varijante su 10%, 15%, 20% ili nešto drugo. Znači, na vama je da to odredite. Ili, kada stavite drugo, točnije other, uh, možete staviti uh, nulu i jednostavno neće ići ništa soft givingu, nego će uh, tih 1000 dolara otići samo uh, kao donacija prema Klajčevoj bolnici. Ovdje možete naravno njima dati i 5 dolara, oni će oni zaračunati 1005 dolara. Znači to je apsolutno na vama kako želite uh, to napraviti. Na kraju krajeva je taj servis isto živio donacija, tako da eto, na vama je ta odluka. Drugi korak je da vi personalizirate poruku, znači donaciju, jer uh, sve, svaka donacija koja, koja se dogodi zapravo uh, na streamu će skočiti zvučni signal, video signal i zvučni signal. Znači, svi ćemo biti obavješeni da je neko napravio donaciju. I ovdje možete napisati bilo što super ili bilo što. Um, što god napišete, to će skočiti na ekranu. Naravno, možete i dodati nekakve ove sličice, razno razne. Možete vi odabrati koje i kakve itd. Evo, pužva Bob. Znači možete napraviti što god hoćete po tom pitanju. Znači možete u drugi korak je da personalizirate poruku. Treći korak je dopišete uh, svoje informacije, znači ovdje možete upisati ime uh, donatora ili ako stavite prazno bit će da je donator anoniman. To visi naravno o vama. Isto tako i email ovdje upišete email i ako kliknete ovdje kvačicu onda će se vaš email proslijediti prema. Klajčevoj bolnici, znači dječju bolnica Zagreb. Tako da će i bolnica imati vaš email kao jednog od donatora. To naravno vi odlučite želite li da vaš email bude posljeđen ili ne. Ok, dolazimo do, do zadnje stvari, a to je kako izvršiti uplatu. Znači, možemo izvršiti uplatu i donaciju na tri načina. Jedno je karticom, PayPalom ili Google Payom. Znači ovisi o vama na koji način želite izvršiti donaciju preko softgivinga. Kartica je klasična stvar, trebate upisati broj kartice, mjesec i godinu koliko vrijedi, ovaj broj koji se obično nalazi na pozadini kartice, i zip kod je kao broj pošte. Znači to jednostavno upišete, uplata može biti Visa karticom, Master, Amexom ne znam koja je ova kartica, kod vas je, mislim, nema, i Discover karticom, znači, ok, ono što je kod nas sigurno Visa, Master i Amex. Znači, na taj način možete izvršiti uplatu. Ono što je važno je da kad upišete sve podatke, da kliknete Save payments, Payment Details, točnije ovaj zeleni gumb, i tada ćete izvršiti uplatu. Donacija kada je izvršena skočiće na ekranu je sve integrirano zajedno sa Twitchem i na streamu ćemo to naravno svi vidjeti, ne samo vi, nego, nego i svi ostali i mi i ja. Tako da važna stavka je da, da kliknete ovdje Save Payment Details. Ono što je isto tako važno je da uh, Soft Giving radi sa stotinama tisuća humanitarnih organizacija i ne znam koliko stotina tisuća dolara prođe kroz Soft Giving i. Oni neće spremiti vaš podatke, vaše kreditne kartice ili e, nešto drugo napraviti sa, sa vašim brojem kartice. Jednostavno, takva opcija ne postoji. Znači, ovo je vrlo siguran a, način plaćanja i doniranja, tako da nemate apsolutno nikakvih problema da će neko uzeti vaše podatke ili zlorabiti vaš broj kartice. Tu ste potpuno bez brige. Ok, sljedeći način je naravno PayPal, koji svi znamo, vrlo jednostavno. PayPal vrlo, Paypalom vrlo jednostavno možete izvršiti donaciju. I treći način je Google, Play, Google Pay, not, ne, ne, Google Play, Google Pay, koji ja do sad iskreno rečeno nisam nikada koristio i ne znam kako to ide, ali ako vi koristite Google Pay, vjerojatno znate, vjerojatno nije nikakav uh, problem. Ono što je opet naravno važno, Save Payment Details, zeleni gumb koji zapravo završava um, donaciju. Evo ga, to je bi bilo ukratko to. Uh, društvo vidimo se petog petog uh, 2020. na streamu, trajaće 12 sati i nadam se da ćemo zajedno svi pomoći hlajčoj bolnici da obnovi zgradu kirurgije koja je oštećena u potresu. Hvala vam i vidimo se. Lijepi pozdrav!